hotela, jedno 18% pokrivaju zapravo plin građanima Republike Hrvatske. Smatramo da ne trebamo ići u širenje tog terminala, jer nas neće spasiti ni ove, a niti sljedeće zime. Za izgradnju je potrebno bar godinu i pol dana, a dugoročno zbog klimatske krize je vrlo pogrešno rješenje. Smatramo da treba vlada iskoristiti ta sredstva koja su dostupna od strane Europske komisije za brža rješenja za sektor grijanja, kao što su različite tehnologije koje mogu puno brže zamijeniti plin i mjere energetske učinkovitosti. Također smatramo da ne možemo vjerovati ovoj vladi da će nas spasiti od energetske krize, pogotovo u svijetlu trenutačnih dešavanja sa jednom državnom firmom gdje vlada navodno ne zna uopće što se događa. Dobro, ali je solari to, i ta priča, to je dugoročno. Danas, sada nemamo LNG-a, ne bi se imali kako grijati. Pa to nije točno. Znači, kao što sam rekla, preko LNG terminala trenutno što zapravo HEP i INA zajedno zakupljuju, osigurava samo 18% potreba Republike Hrvatske. Od kud vam taj podatak? Znači, to su javno dostupni podaci od, znači, stručnjaka koji se bave tom temom.